razina, a i širina rasprave koju smo danas ovdje čuli pokazuje samo jednu stvar. Hrana jest istinski strateški resurs, ne samo Hrvatske, nego i svih država. Ispričavam se u startu svim onima kojih se dotiču izmjene zakona o obiteljsko poljoprivrednim gospodarstvima, jer nekako je rasprava danas ipak više krenula u smjeru hrane, kvalitete hrane, ne nužno ovih zakonskih izmjena. Svi smo danas ovdje i sa lijeve, srednje i bilo koje strane sabornice govorili o tome koliko je hrana važna. Na jedan, na drugi, na treći, na peti i na deseti način, no suglasni smo svi u tome da odgovorna država mora odgovorno poslovati sa svim čimbenicima u sustavu poljoprivredne, odnosno, kako bi ovi moderni rekli, slash prehrambene proizvodnje. Bez toga ne možemo jednostavno naprijed. No, kada evo malo prije u raspravi spomenut bogati seljak kao poljoprivredni proizvođač, bogato selo kao teritorijalna odrednica na kojoj postoje poljoprivredni proizvođači boljeg imućnog, odnosno financijskog stanja, moramo se u startu podsjetiti i vratiti. Ne u vremena nekih prošlih sustava na ovim prostorima, nego u povijest. Bogati seljak je rijetko kome odgovarao u ovoj državi. Zašto? Jer, deca moja, bogatog seljaka ne možeš pritisnuti kao radnika u tvornici. Bogatog seljaka ne možeš pritisnuti kao političkog aktera koji ima određene potrebe i želje. Bogati seljak ne treba nikoga. Na selu bogati seljak si bude napravil i kokicu, i pajcaka, i žito, i kuruzicu, i mal bude i jabuke, i mal bude i črešnje, i mal bude šljive, malo bude na bregu gorica zraslo, i mal bude si i vina napraviti. Bogati seljak ne treba nikoga. Znači, moramo li sada na kraju ove večerašnje rasprave govoriti o tome treba li Europi bogati seljak onako kako ga mi zamišljamo, a to je samostalni hrvatski čovjek na svojem komadu zemlje. Ili Europi treba bogati seljak u sustavu međunarodne trgovinske razmjene. Možemo o tome raspravljati i sazivati znanstvene skupove. Osobno smatram, s obzirom na katastrofalan odljev stanovnika iz ove naše domovine, s obzirom da nam niti pozicije, niti količina poljoprivrednog zemljišta neće u budućnosti omogućiti stvaranje ozbiljnih europski, a kamoli globalno kompetitivnih poljoprivrednih sustava, mislim da se svi zajedno moramo posvetiti bogatom Štefu, bogatom Jozi, bogatom Andriji i bogatoj Marijani. Selu koje će proizvoditi, biti samodostatno za sebe, imati višak proizvoda koje će sukladno dobro organiziranoj državnoj politici moći po razumnim cijenama plasirati unutar gotovo pa zatvorenog tržišta. Otvorili smo granice, u Schengenu smo. Podsjećam još jednom, čestitam vladi na Schengenu, kakav je da je, pokazat će se da je jako dobar. Unutar tih granica mi moramo pronaći svoju budućnost kroz poljoprivrednu proizvodnju. Nikada u životu neće hrvatski seljak, kako kaže poštovani zastupnik Bulj, izvoziti lički ili bilo kakav krumpir u Argentinu, to zaboravite. Ali da mi kao država imamo potpuno pravo u sklopu razumnog, neagresivnog suverenizma učiniti sve da hrvatski čovjek jede hrvatski krumpir, eto pa bormeš, imamo potpuno pravo i na tome treba ustrajati, jer to je jedini način da mi Hrvati imamo kaj za jesti. Hvala lijepa.